Hvaljen Isus i Marija. Nebeski Oče, umoran sam od borbe s grijehom u svom životu. Osjećam se udaljeno od Tebe. Moji izbori me nisu doveli na pravo mjesto. Slušao sam šapat neprijatelja umjesto Tvojih riječi u Svetom pismu. I rezultat je bio loš. U Tebi, Sine, duh moj gori. Jednom sam hodao s Tobom, ali malo po malo zamijenio sam Tvoje istine za iskušenja i prijevaru koja me odvela od Tebe. Umjesto da misli zarobim i odmah ih priznam, dopustio sam im da potpuno izmaknu kontroli. Pokajanje nije bilo na mom popisu. Stvorio si me na svoju sliku, Bože, Gospodine Isuse Kriste. Znaš moje misli prije nego što ih izgovorim. Reci, Sine, nemam, ne mogu, sve što trebaš imaš u Bogu. Tvoj duh me upozorio, ali ja sam te ignorirao. Danas priznajem svoju očajničku potrebu za Tobom. Obećao si da ćeš nam, ako priznamo svoj grijeh, oprostiti i opet nas učiniti čistima. Bože, doista trebam Tvoj oprost. Pokajanje je u mome srcu i na usnama. Želim krenuti drugim smjerom, natrag k Tebi, Gospodine Isuse Kriste. Ali trebam Tvoju pomoć. Jako sam griješio i pogriješio. Bože, iskorijeni tamu i osvijetli mi život svojom prisutnošću. Duhu Tvome Bog već živi, samo mu malo srce oškrini. Obnovi moj odnos sa Tobom. Ne mogu koketirati s grijehom i ne biti povrijeđen. Nauči me kako ponovno reći ne stvarima koje bi mogle naštetiti meni ili mom svjedočanstvu. Ako su moji postupci ranili druge, daj mi do znanja kome se trebam ispričati ili kako se popraviti. Shvaćam da moje pokajanje neće ukloniti posljedice moga grijeha, ali znajući da kad ih jednom oprostiš, više ih se ne sjećaš, stvara u meni zahvalnost. Želim ovaj život proživjeti s Tobom i za Tebe. Drži me za ruku, vodi me, popravljaj me, upotrebljavaj me za Tvoje kraljevstvo. Predajem Ti se, Gospodine Isuse Kriste, Oče moj. Amen.